Područna knjižnica Galženica smještena je u zgradi Doma kulture na Trgu Stjepana Radića od osnutka 1980. godine. Fond od oko 50.000 knjiga nalazi se većim dijelom u slobodnom pristupu i dostupan je korisnicima, a priručna zbirka je u zaštićenom prostoru. Jedan dio knjižnog fonda nalazi se u spremištu. U općem fondu nalaze se knjige iz raznih svjetskih književnosti te hrvatske književnosti. Tu se nalaze razne vrste romana, suvremeni, povijesni, avanturistički, kriminalistički, psihološki trileri, medicinski trileri, znanstveno-fantastična literatura, poezija, drame, biografska i autobiografska djela, putopisi, eseji itd. Na preporučnom stolu nalaze se knjige koje se najviše čitaju i koje su trenutno aktualne. Tu su zatim knjige iz društvenih, prirodnih, tehničkih i primijenjenih znanosti i umjetnosti. Ima dobrih knjiga iz područja psihologije, religije, sociologije, ekonomije, medicine, umjetnosti, povijesti, geografije itd. Posuđivanje ove vrste literature također je popularno kod naših korisnika i na taj način znanost postaje dostupna svima kao dio svakodnevne čitateljske kulture. U slobodnom pristupu je i dječji fond koji se sastoji od slikovnica, malih knjiga, dječjih knjiga i knjiga za mladež. Potičemo čitanje od najranije dobi. Uvijek se rade preporuke dobrih naslova domaćih i stranih autora koje služe kao putokaz prema odabiru knjiga. Nastoji se ponuditi mladim čitateljima kvalitetnu i zanimljivu literaturu kako bi oni uistinu uživali u dobroj knjizi i čitanju. Pritom se vrednuje kvaliteta teksta, jezika, opreme, ilustracije te primjerenost i zanimljivost sadržaja. Također se mogu posuditi i mikrobitovi te samostalno kod kuće započeti s učenjem osnova programiranja. Potičemo i čitanje popularno znanstvene literature za djecu, mlade i roditelje. U knjižnici se nalazi i izbor lektirnih naslova za osnovnu i srednju školu. Priručna zbirka nalazi se u zaštićenom prostoru, a u nju spadaju enciklopedije, riječnici, leksikoni, bibliografije, atlasi, antologije, monografije, stručne knjige iz raznih područja itd. U knjižnici se nalazi čitaonica dnevnog tiska gdje je korisnicima dostupno 20 naslova novina i časopisa.
Studijska čitaonica s pristupom bežičnoj mreži za internet namijenjena je prvenstveno studentima i učenicima, ali i svima kojima je potrebno mirno mjesto za učenje ili pronalaženje informacija iz raznih izvora. Dva korisnička računala s pristupom internetu mogu koristiti članovi knjižnice uz predočenje iskaznice, ali i svi građani uz predočenje osobnog identifikacijskog dokumenta. Knjige koje ste pročitali i želite podijeliti možete ostaviti u knjižnici na zato označeno mjesto. Sve informacije vezane uz događanja i aktualnosti u knjižnici mogu se pratiti putem službene web stranice. Fond se može pretraživati u knjižnici na računalu i putem interneta klikom na ikonu e-katalog na ovoj web stranici. Redovito se organiziraju različite kulturne aktivnosti, književni susreti, tribine, promocije knjiga, prigodne izložbe, radionice, interaktivna druženja s poznatim osobama iz znanstveno-kulturnog i društvenog miljeja s ciljem promicanja knjige i čitanja te obilježavanja važnih obljetnica i događanja. Facebook stranica knjižnice je Knjižnica Galženica Velika Gorica. Već 2 godine na razini Gradske knjižnice Velika Gorica djeluje online čitateljski klub na Facebooku pod nazivom Facebook čitaonica Gradske knjižnice Velika Gorica, gdje se razmjenjuju informacije i preporuke o pročitanom. Za korištenje prostora i usluga potrebno je predočiti člansku iskaznicu, a za sve informacije korisnici se mogu obratiti stručnim djelatnicima.